Dočekati novu godinu u toplini svog doma ili nekamo otići. Ako se odlučite na izlazak, hoće li to biti u zatvorenom prostoru ili više volite dočeke na trgovima. Kada je riječ o dočeku na otvorenom u Osijeku, njegovi će građani 2015. ovoga puta čekati na Trgu slobode uz tri različita programa na tri dijela trga. Tamburaški kod spomenika Franji Tuđmanu, nastup DJ-a kod Šetača te Vigor Band na centralnoj pozornici s koje će čestitke uputiti i gradonačelnik i župan. Vukovarce pak na Trgu Republike Hrvatske očekuju tamburaši i vinkovački sastav Saks uz besplatnu hranu i piće kao i prijevoz od Borova naselja do trga. Što god odlučili, jedno je bitno. U 2015. uči dobro raspoloženi. Jer znate kako se kaže, kako je dočekate, takva će vam biti cijela godina. Predsjednik Hrvatskog sindikata hitne medicine Daniel Šota upozorio je javnost o navodnom mobingu koji nad djelatnicima provodi Mate Matić, ravnatelj Vukovarsko-srijemskog zavoda za hitnu medicinu. Uz mobing Šota Matiću spočitava izravna kršenja kolektivnog ugovora i pravilnika o radu i ustroju hitne medicinske pomoći, jer su na mjestima medicinskih tehničara zaposleni vozači, dispečeri su potplaćeni i diskriminirani, a raspuštaju se već uigrani timovi hitne pomoći, a sve to, tvrdi Šota, utječe i na pacijente kao krajnje korisnike usluge. Prozvani ravnatelj Matić demantira optužbe i tvrdi kako su vrata Zavoda za hitnu medicinu u svakom trenutku otvorena za inspekcijski nadzor. U Vukovaru je otvoren pogon za proizvodnju lijekova i dijetetskih proizvoda koji, osim povećanja broja radnih mjesta u ovoj krizom ponajviše pogođenoj županiji, donosi novi optimizam što se tiče ulagačke klime. 15 zaposlenika u objektu vrijednom 10,5 milijuna eura proizvodit će pripravke koji će se plasirati, osim u Hrvatskoj, u drogerijama i ljekarnama diljem svijeta. Izvrsna je to vijest za čelnike grada i županije, koji u posljednje vrijeme samo zbrajaju gubitke nastale iseljavanjem zbog nezaposlenosti. U ovom pogonu proizvodit će se masti, kreme i sirupi, a postoji mogućnost, ovisno o potrebama tržišta, za razvijanje tableta i kapsula. Moderno opremljeni pogoni laboratoriji već su počeli s proizvodnjom, a plasman proizvoda planira se na različita tržišta diljem svijeta. U okviru manifestacije četirigodišnja doba osječkog umjetnika Nikole Falera i ove godine u Osječkoj tvrđi niknule su ledene skulpture. Faleri suradnici i ove su godine svojim sugrađanima pripremili lijep ugođaj na prostoru Trga Svetog Trojstva, a pet skulptura koje su još sinoć ukrašavale osječku baroknu jezgru nisu dugo ostale na životu. Naime, nepoznati vandali uništili su 4 od 5 snježnih umjetničkih djela, što je svakako nagrdilo lijepu priču koja prati ovu već tradicionalnu umjetničku aktivnost. Sam Faler ističe kako će se zbog veće količine snijega te proslave nove godine vjerojatno preseliti na lokaciju Trga slobode, gdje će već danas početi stvarati nove snježne kreacije. Uz to, ako vremenske prilike dopuste, u planu je i stvaranje skulptura životinja kraj njihovih nastambi u Zoološkom vrtu. Atletski klub Slavonija Žito nastavlja tradiciju otvaranja dvoranske sezone organiziranjem prosinačkog mitinga u atletskom tunelu dvorane Gradski vrt. Na mitingu je nastupilo više desetaka atletičara i atletičarki iz Osječke Slavonije Žito, Vinkovačke Cibalije te Atletskog kluba Požega. Najvrjedniji rezultat ostvario je osječki olimpijac Ivan Horvat, koji je u skoku s motkom preskočio 545 cm. Na izmaku godine, u kojoj je bilo više natjecateljskih podbačaja i u kojoj je dugogodišnjeg trenera Josipa Gašparca zamijenio Hrvojem Livančićem, Horvat je uspio preskočiti 545 cm, što je njegov najbolji rezultat u 2014. uključujući sezonu na otvorenom. Horvatov osobni, kao i apsolutni hrvatski rekord, iznosi 562 cm iz 2013. I posljednji dan 2014. obilježit će vrlo hladno u unutrašnjosti zemlje ledeno vrijeme, budući će se i najviše dnevne temperature zadržati ispod ništice. U većini predjela bit će vedro ili malo oblačno. U unutrašnjosti zemlje će biti slabog do umjerenog sjeveroistočnog vjetra. Najniže jutarnje temperature kretat će se u unutrašnjosti zemlje od minus 15 do minus 10 celzijevih stupnjeva. Danju kopnenu Hrvatsku očekuje između minus 11 i minus 4 celzijeva stupnja.